Tada ni Ustav ni DIP nisu napravili ništa. A predsjednik svaki dan govori u medijima, ja sam premijer, ja ću biti premijer, ja sam kandidat za premijera. Je li vam neobično da oni ne reagiraju? To, takva pitanja morate postaviti DIP-u i Ustavnom sudu. A ne daju nam odgovori. A ne mogu ja u njihovo ime govoriti. A dobro, vi ste politički akter u ovom procesu, teoretski mogli biste i vi DIP-u podnijeti pritužbu na Zorana Milanovića. Hoćete li to učiniti? To su pitanja koja su političke prirode. A ovdje se radi o pravnim pitanjima na koje bi morali odgovoriti DIP i Ustavni sud. Dakle, ja sam se politički već referirao na ono što ste me pitali i Ustav je tu jasan i izišli smo izvan okvira onoga što je dio političke utakmice. A kako će se DIP i Ustavni sud postaviti prema tome što se zbiva i što svi vide i što je potpuno jasno, to morate pitati njih. Ne bih želio ulaziti u bilo kakve savjete i davati bilo kakve savjete tim institucijama da ne bi neko rekao da ih pritišćemo i da moraju raditi pod pritiskom. Da, oni uopće ne komuniciraju, ne poduzimaju ništa. Morate to s njima iskomunicirati. Nemojte sad od mene očekivati da to komentiram. A je vam neobično da su zaprijetili i da će poništiti izbore na Ustavnom sudu i od tada ništa? Svaka moja rečenica koja bi sad to prokomentirala mogla bi se zloupotrebljavati. Nemam potrebe za tim. Mi vam nastavljamo s našom kampanjom. Mi smo uvjereni da ćemo ostvariti sjajan rezultat koji će nam omogućiti da formiramo većinu i da i treći mandat Andrej Plenković bude predsjednik vlade, a HDZ sa svojim partnerima da ima većinu u Hrvatskom saboru. Fokusirani smo dakle na postignuća koje smo imali. Sada slažemo liste, izabrat ćemo dobre i kvalitetne ljude, predstavit ćemo program i bit ćemo fokusirani na to. Nemamo razloga niti potrebe baviti se u ovoj kampanji i na izborima Zorana Milanovića. Kad pričali, onda bi opet biti predsjednik? Ma o tome nismo razgovarali. Prvo treba odraditi kampanju, treba pobijediti, a onda ćemo se dogovoriti tko će biti na kojoj poziciji. Hoćete li vi biti predsjednik Republike, trenutačno, kratkoročno? Pa to je predsjednik Republike rekao da neće podnositi ostavku. Meni je isto tu zanimljivo kako vi sad meni postavljate pitanje, jer je to rekao već valjda 50 puta. I dalje postavljate pitanje hoće li se to promijeniti. To vam puno govori o vjerodostojnosti čovjeka koji to ponavlja više puta, a vi i dalje ste skeptični. Pa zašto? Dakle, to već samo po sebi nije dobro, da riječ predsjednika Republike nema nikakvu težinu. Jer kad jednom da je rekao, trebalo bi biti dovoljno. On je to ponovio više puta i vi opet sumnjate. To govori o situaciji u koju imamo. Ako možemo spominjali ste programe, mnoge stranke danas, ne danas nego ovih dana, prezentiraju svoje programe. Mnogi ističu da je korupcija problem broj jedan u Hrvatskoj. Smatrate li vi da je korupcija problem broj jedan ili... Korupcija je pojava koju treba osuditi, sankcionirati i koju treba što dalje odgurnuti od državnih institucija, ali i iz cjelokupnog društva. Je li to najvažniji problem? Sad teško mi je definirati. Vjerojatno je građanima najvažnije da dobiju dobru plaću, da dobiju dobru mirovinu, da dobiju oni koji su u potrebi socijalnu zaštitu. Važna nam je sigurnost, dakle svijet je oko nas vrlo nestabilan, imamo ratnih sukoba, važna je međunarodna pozicija Hrvatske, važna je snažna vojska, važna je i borba protiv korupcije. Sad, naravno da oporba traži one teme u kojima misli da nam može nauditi. Oni su potpuno svjesni da se ne mogu natjecati sa HDZ-om u ekonomskim rezultatima, u međunarodnim odnosima, i vanjskoj politici. Sva ta područja, mi smo jednostavno dominantni, bolji smo od njih. Tako da su oni našli neku nišu, to je korupcija, i oni su se uhvatili za to i nastoje to postaviti kao jedino pitanje ove izborne kampanje. No, mi, još jednom ponavljam, osuđujemo i borit ćemo se protiv toga, ali istovremeno moramo voditi računa i o puno drugih pitanja koja su važna našim građanima. Hoće to mislim Karolako biti na izbornim listama? Nemam tih informacija. Ok, i mene još samo jedna stvar zanima. Neke stranke već imaju svoje pjesme, Rijeke pravde, Nikola Grmoja Repa. Tko će pjevat HDZ-u u kampanji? Ćete imati neku pjesmu kao glavnu pjesmu? Pitam to vas jer ove 4 godine ste se pokazali kao možda... Kako da kažem? Nećemo repati kao što to rade neki drugi kolege.
Sigurno da ćemo imati naše skupove, međutim, neću sad u ovom trenutku govoriti ko će sve pjevati, treba biti i malo iznenađenja. Mislite li da bi bilo dobro ukinuti Ustavni sud kako je? Ne. Nikakva reforma Ustavnog suda nije potrebna? Pa gledajte, mi smo u ovih 30 i nešto godina teškom mukom gradili institucije. Mi smo bili država koja je nastajala u ratu. I gradili smo demokraciju, gradili smo institucije, gradili smo vladavinu prava. To je jako zahtjevan proces. Sada, nakon ovih 30 godina, kad pogledamo unazad i kad usporedimo Hrvatsku danas i kakvi smo bili prije, mislim da smo napravili velike pozitivne iskorake, ali naravno da još puno toga treba urediti. Sad na ovaj način tresti institucije, ne valja Sabor, ne valja Ustavni sud, ne vjerujemo državnom odvjetniku, nikome stvara se jedan osjećaj nesigurnosti. Umjesto da gradimo institucije, da ih dograđujemo, da one budu snažnije, postoje političke opcije, a sada je dio tih političkih opcija i predsjednik Republike koji bi željeli sve srušiti i onda valja sve ponovo graditi iz početka. Hrvatska je danas stabilna zemlja. Hrvatska gospodarski napreduje, međunarodni položaj nam je bolji nego ikad, kreditni rejting nam je bolji nego ikad, ostvarili smo članstvo i u šengenskom prostoru, borimo se za članstvo u OECD-u. Pa ne bi vjerojatno baš sve te organizacije bile afirmativne i pozitivne prema Hrvatskoj da smo tako loši kako nas opisuju naši politički protivnici.